Pozdrav, ja sam Neoinspektor Paul, u ovom današnjem kratkom videu predstavljam Mercedes-Benz C klasu sa 157.000 km iz 2019. godine. Vozilo je avantgarde oprema, C220D. Od opreme imamo stražnju parkirnu kameru, prednje stražnje parkirne senzore, zatamljena stražnja stakla, aluminijske naplatke, te multibeam LED svjetla. Ovdje imamo malo oštećenje, vjerojatno od autoceste, od kamenčića. Ostalo ok. Unutrašnjost također avantgarde, kombinacija koža i tkanina. Sjedala su polu električna. Priklapajući retrovizori. Kožni volan sa tempomatom i komandama. Te pedalicama za izmjenu stupnja prijenosa. Automatska svjetla naravno, Lane Assistant. Sjedala su također i grijana. GPS navigacija, povezivanje Android Auto, Apple CarPlay. Automatski dvozonski klima uređaj. Ovdje imamo dva USB priključka. Parkirnu kameru. Vozilo je pregledano dijagnostičkim uređajem, čime nisu utvrđeni nedostaci, te je također pregledano i uređaj za mjerenje debljine laka. Vozilo je u sustavu PDV-a, pa se ne plaća prijepis. Moguća je kupovina na leasing preko Neostara, te vozilo ima 12 mjeseci, odnosno 6 mjeseci jamstva. Za sve dodatne upite vam stojimo na raspolaganju. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!